Ludwig Wittgenstein. Ludwig Wittgenstein od 1889. do 1951. u suvremenoj filozofiji zauzima posebno mjesto, osobito time što je razvio dvije različite filozofije, od kojih se druga ne može shvatiti kao nastavak prve. Prva je prikazana u traktatu Logico Philosophicus 1919. jedinom većem spisu što ga je Wittgenstein sam objavio, a druga u posthumno objavljenim filozofskim istraživanjima 1953. U životu filozofa zbilja postoji jedan prijelom oko 1919. do 1926. koji dopušta podjelu na dva životna razdoblja. Dvije se utjecajne filozofske struje pozivaju na njega: analitička filozofija anglosaksonskog obilježja i filozofija jezika, odnosno ordinary language philosophy. Wittgensteinov je jezik jednostavan i neovisan u uobičajenoj terminologiji, ali samovoljno upotrebljava pojmove kao što su slika, svijet, supstancija, etika i drugo. U traktatu mladi se Wittgenstein približava filozofiji zvana kao konstruktor, a ne toliko kao matematičar. Razlaže je na logiku i mistiku te dijelove ponovno sastavlja u numerirane stavke. Glavne rečenice čine okosnicu knjige. Rečenice koje stoje iza decimalnog mjesta uglavnom interpretiraju 7 sržnih rečenica, ali često su još važnije. Na primjer, rečenica 1 glasi: svijet je sve što je slučaj. Tomu slijede pojašnjavajuće rečenice 1.1. Svijet je sveukupnost činjenica, ne stvari. 1.11. Svijet je određen činjenicama i time da su to sve činjenice. I tako dalje. Traktatu se djelomično temelji na Russellovoj analizi jezika. Wittgenstein je izgrađuje u svoju teoriju odraza. Svijet se sastoji od stvari i njihovih konfiguracija, stanja stvari. Stvari tvore supstanciju svijeta te su kao takve jednostavne, nepromjenjive i neovisne o stanju stvari. U stanju stvari su povezane relacijom. Te relacije tvore logičku okosnicu svijeta, a time i ono što je zajedničko jeziku i svijetu. Gramofonska ploča, glazbena misao, notni zapis, zvučni valovi, svi stoje jedni prema drugima u onom unutarnjem preslikavajućem odnosu koji postoji između jezika i svijeta. Svima je njima zajednička logička struktura. Opća forma stanja stvari jest ARB, to jest A stoji u odnosu prema B. Ovo vrijedi i za formu elementarnih rečenica u kojima se preslikava po jedno jednostavno stanje stvari. Elementarna rečenica sastoji se od imena čije značenje jesu predmeti i njihova sveza. Da bismo razumjeli bit rečenice, pomislimo na hieroglifsko pismo koje preslikava činjenice koje opisuje. Neka je rečenica smislena onda kada izražava postojanje ili nepostojanje stanja stvari. Kombinirali se elementarne rečenice, istinitosna vrijednost nove rečenice proizlazi iz istinitosnih vrijednosti elementarnih rečenica od kojih se ona sastoji. To je teorija istinitosne vrijednosti. Neki je iskaz istinit onda ako postoji to stanje stvari koje je u rečenici pokusno sastavljeno. Wittgenstein je moguće kombinacija prikazao u tablicama, pritome se kao ekstremi pojavljuju tautologija, koja je istinita za svaku postavku, i kontradikcija koja ni za jednu postavku nije istinita. Ne znam, na primjer, ništa o vremenu ako znam da kiši ili ne kiši. To je Wittgensteinov primjer za tautologiju, odgovarajuća bi kontradikcija bila pada kiša i ne pada kiša, koja bi za oba slučaja bila neistinita. Područje smislenog govorenja leži između toga, iskazi prirodnih znanosti o empirijskim stanjima stvari. Sama se logika naprotiv sastoji od tautologija. Time je ono nemislivo iznutra ograničeno pomoću onog što se može misliti. Izvan tih granica leži mistično ja, Bog, smisao svijeta i drugo. Ono se pokazuje, na primjer, rješenje životnog problema čovjek primjećuje nestankom toga problema. O područjima etike, religije, umjetnosti vrijede završne rečenice traktatusa. Čak i ako se odgovori na sva moguća znanstvena pitanja, naši životni problemi još nisu dotaknuti. O čemu se ne može govoriti, o tome se mora šutjeti.
ali ne radi se, kako smatra Bečki krug i u njemu sabrani logički empiristi, o kritici metafizike, nego o etici. U jednom pismu 1919. Wittgenstein piše: smisao te knjige je etički. Htio bih naime napisati, moje se djelo sastoji od dvaju dijelova, od jednog koji tu leži pred nama i od drugog koji nisam napisao. I baš je taj drugi dio najvažniji. Mojom je knjigom naime ono etičko, tako reći, iznutra ograničeno. S kasnijeg Wittgensteinova gledišta iz 1945. u traktatu ima teških zabluda, što ga potiče da sa smrtnom bezobzirnošću zabaci svoje prijašnje teze. Filozofska istraživanja lakša su za čitanje nego traktat, a ipak zbunjuju načinom prividno nepotrebnih pitanja, na primjer, nije li neki nejasan pojam uopće pojam? Je li nejasna fotografija uopće slika nekog čovjeka? Filozofska istraživanja pružaju fleksibilnu teoriju jezika koja doseže vrhunac u rečenici. Cijeli se oblak filozofije kondenzira oko jedne kapice učenja o jeziku. Wittgensteinova kritika obuhvaća među ostalim teoriju odraza jezika. Riječ se ne može uvijek razumjeti kao reprezentant nekog predmeta. Zamisli jezičnu igru u kojoj jedan zapovjeda drugome da dohvati ploču ili gredu. Sve za riječi ploča prema samoj ploči može se dosjeći tako da na nju pokažemo. Kod drugih riječi sada, pet, to se više ne može. Umjesto toga Wittgenstein upotrebu neke riječi u jeziku naziva njeznim značenjem. Ni logički se atomizam ne može održati. Analiza ne napada posljednje elementarne rečenice. Posljednja analiza jedne metle bili bi držak i četka. Analiza držka, na primjer, njegovi atomi i molekule, nije jednoznačno ni pod kojim se gledištem provodi analiza. Šahovska se ploča dade, na primjer, sastaviti na 32 dijela i crna polja ili na crno i bijelo i mrežu. Relativiziran je ideal egzaktnosti i zahtjev za odgovarajućim idealnim jezikom. Ako kažem nekome, stani približno ovdje, može li to tumačenje ne funkcionirati, a ne može li i svako drugo otkazati? Wittgenstein sada tumači jezik pomoću jezične igre. Riječ jezična igra ovdje treba istaknuti da je govor dio jedne aktivnosti ili životne forme. Predoči sebi raznovrsnost jezičnih igara, opisati neki predmet prema izgledu ili na temelju mjerenja, izraditi neki predmet na temelju opisa, odnosno crteža, izvještavati o nekom događaju, prevoditi s jednog jezika na drugi, moliti, zahvaljivati, proklinjati, pozdravljati, moliti se. Kao što su u šahovskoj igri figure određene pravilima, tako su i riječi u jeziku. Pitanje što je zapravo riječ, stoga je analogno pitanju o šahovskoj figuri. Oba za odgovor pretpostavljaju konvencionalni sustav pravila. Ova gramatička pravila ne mogu biti privatna. Nemoguće je jednokratno nasljedovanje nekog pravila. Izričaji za individualna unutarnja zbivanja, na primjer bolovi, osim toga nisu imena za unutarnje predmete. Svoje značenje oni imaju samo u kontekstu nejezičnih očitovanja i ponašanja govornika i okoline. Wittgenstein to tumači slikom zatvorenih kutija, budući da im sadržaj nije dostupan, nevažan. I budući da privatno osjećanje ne može biti dio jezične igre, njegovo je značenje beznačajno. Jednako je tako, na primjer, paradoksalno dodijeliti ulogu nekom glumcu, netko bi potpuno potisnuo svoje osjećaje i sl. Jezik nadalje radi s analogijama, sličnostima ili srodnostima. Na primjer, različite srodnosti među svim mogućim što sažimamo u istu riječ igra. I jezične igre među sobom ukazuju samo na sličnosti. Pitanje o biti jezika riješeno je u opisivanju srodnosti jezičnih igara. I u drugim spisima iz ostavštine, Smeđoj knjizi i Plavoj knjizi, kao i o izvjesnosti, Wittgenstein varira svoju tvrdnju. Filozof bi obrađivao pitanje kao bolest. Filozofija bi bila borba protiv začaranosti našeg razuma sredstvima našeg jezika, a njezin bi cilj bio pokazati muhi izlaz iz čaše za muhe. Rezultat on opisuje kao otkriće nekakva prostog besmisla, pri čemu razum, zalijetajući se u granice jezika, dobiva kvrge. Svijet je izmjeren jezikom, njegove su granice logički iskazive, ono se neiskazivo, tajna, može samo pokazati. I ovdje filozofija ne nalikuje učenju nego djelatnosti.
Pokazivanje se događa u skladu sa životom. Osobitost Wittgensteinove filozofije jest njezino potpuno instrumentaliziranje. Ona samo pomaže tumačenju vlastita stajališta, nikako ne smije sama sebi biti svrhom. Jedna slika ilustrira njezinu funkciju. Čovjeku za uspon trebaju ljestve. Ko se popeo gore, više ih ne treba.